Hrvatska demokratska zajednica održala je u Gospiću središnji skup za lički dio 9. izborne jedinice. Uz sve predstavnike s koalicijske liste Hrvatske demokratske zajednice i partnera Hrvatske građanske stranke, koji na listu daje jednog predstavnika, sestru splitskog gradonačelnika i predsjednika ove stranke Željka Keruma Nevenku Bečić, na skupu je bila i nositeljica svih HDZ-ovih lista Jadranka Kosor. Osim nje nazočnima su se obratili domaćini, Ličani, drugi na listi Darko Milinović i šesti na listi Milan Jurković. Kako je tijekom svog govora istakao Darko Milinović, iako Zoran Milanović najavljuje nešto drugačiji razvoj događanja, 4. prosinca Hrvatska neće skrenuti u lijevo. Milinović je posebno upozorio sve koji će izići na izbore da vide što koja stranka obećava, jer brojni od onih koji 4. prosinca planiraju pobijediti, Ličko-senjskoj županiji ne donose ništa dobro. Na HDZ-ovom skupu Kosor je bila vidno zadovoljna s laskavim titulama koje je na svakom dolasku u Liku svaki put dobio od Milana Jurkovića vila Jadranka Kosor. Kaže, drago je što je župan uvijek govori da je vila Velebita, pa se zbog toga ona pomalo osjeća i Ličankom. Na upit žele li ju primiti kao svoju, nazočni u dvorani su s oduševljenjem rekli da. Istakla je da će nakon 4. prosinca svi oni koji su već podijelili fotelje ostati zaprepašteni odličnim HDZ-ovim rezultatom, a posebno je žao što na skupu nije bilo anketara koji su govorili o porazu HDZ-a da vide atmosferu u Gospiću. Podsjetila je da će uskoro 9. prosinca u 9 sati i 30 minuta potpisati ugovor o pristupanju Hrvatske Europskoj uniji, a to će napraviti s naliperom koju je osobno uručio Sveti otac Benedikt XVI. Prošle godine. I taj povijesni cilj, istakla je Kosor, bit će posvećen hrvatskim braniteljima i prvom hrvatskom predsjedniku Franji Tuđmanu. Nakon skupa u Gospiću Kosor je otišla u Lovinac, a potom i u dalmatinski dio 9. izborne jedinice.